Multimedijalni umjetnik Andrej Mirče po prvi puta u Slavonskom Brodu izložio je svoje radove, i to na izložbi pod nazivom Ranu ne diraj, koja se osvrće na pomalo zaboravljeno nedavnu povijest na ovim prostorima. Ranu ne diraj više apostrofira i više ukazuje na tu jednu, ajmo tako reći, potisnutu energiju jedan potisnuti doživljaj stvarnosti koji mi se čini da je u našem postjugoslovenskom kontekstu strašno zanimljiv upravo zbog toga što negdje ukazuje na to da postoji jedan cijeli kontekst stvari, relacije koje smo zaboravili, a koje bi itekako mogle biti relevantne za našu budućnost, u smislu budućnost nekakve zdravije društvenosti. Rana je i simbol raspada jednog društva, ističe Mirčev. Drugi kontekst ova ranu ne dire se zapravo odnosi na raspad društva i zapravo na tu činjenicu da onog trenutka kad se društvo raspalo, mi više nemamo ni subjekte, mi više nemamo ni nekakve zdrave međuljudske relacije. I negdje ranu ne dire se odnosi na tu našu potrebu da ne propitujemo sopstvenu ulogu žrtve. Mirčev se aktivno bavi teorijsko-istraživačkim radom, propitujući područja izvedbenih umjetnosti, novih medija i literature, tako i u ovoj izložbi. Bojim se da negdje nismo uopće ni svjesni što smo sve zaboravili, koliko smo potisnuli upravo tu nekakvu situaciju gdje ranu perpetuiramo time što ona ne zacjeljuje, a ne zacjeljuje time što konstantno zapravo izbjegavamo razgovor o rani. A jedna od uloga umjetnosti je da propitkuje teme koje društvo ignorira. Uloga umjetnosti u tom smislu, ja to nekako u mom umjetničkom radu, umjetnost služi, ima zapravo jednu iscjeljujuću funkciju, da negdje provocira potisnute narative, u ovom slučaju konkretno sjećanje na Jugoslaviju i na jedan specifičan okvir općenarodne odbrane i društvene samozaštite koju smo mi pronašli skupa sa studentima u jednom arhivu u Osijeku. Domaćin izložbe je Udruga za suvremenu umjetnost Tvrđava Brod i Galerija Rub. Unatoč nekooperativnom okruženju mi nastojemo izgraditi svježiju scenu u vlastitom kontekstu. Ona nije moćna, niti koristi velike muzeje i trijenala, ali predmijeva harmoničnost i kreativnost kao odmak od trivialnosti. U ovu misiju udruge uklapa se i Mirčev, koji zadnjih godina nakon rada na sveučilištima u Osijeku i Rijeci trenutno predaje u Berlinu. Mirčev je jedan od sjajnih autora za koje ja već dugo znam. Čovjek je predavao na Osječkom fakultetu pa u Rijeci, surađuje sa sjajnim teoretičarima kao što je Miško Šuvaković, kao što je Sonja Briski, ova Leonida Kovač i još niz drugih da ih ne spominjem. Piše za mnoge naše suvremene umjetnike. A izložba je otvorena idućih mjesec dana u Galeriji Rub.